Naša duhovnost, kad kažemo duhovnost i kad kažemo naša vjera, ili bilo koja vjera, onda možemo to da razlikujemo. Duhovnost imamo svi. Bez obzira tko smo, bez obzira kakvi smo, bez obzira tko smo, nacija, religija. Znači, duhovnost je nešto što je onaj koji nas je stvorio svoj dio ugradio u nama. I to često možemo nazvat dostojanstvom, jel, našom čašću. Ta duhovnost ima svoju anatomiju. Pa kakva je to anatomija? Šta to od te duhovnosti? Koji su segmenti te anatomije? Na prvom mjestu su naša osjećanja. Osjećanja kroje pažnju. Mi ako ne izgradimo i ne pazimo na naše osjećanja, mi nećemo izgraditi svoj pažnju. Mi ne možemo biti pažnji. A ovo dvoje gradi ljubav. Ako ovo dvoje nije izgradilo pravo ljubav, ako nije izgradilo pravo ljubav, imamo pravo ljubav, imamo ljubav, iskrenu ljubav i ljubav iz interesa. Ukoliko ne izgrađujemo pravilno naše osjećanje i pažnju, onda ne možemo mi imati pravo ljubav. Prava ljubav je do onoga ko nas je stvorio. Iskrena ljubav može biti do muža, žene, brata, sestre, možda da bude do kuće, do auto, ono što želimo, ono što volimo. Ali ljubav iz interesa, ako ne izgradimo pravilno naše osjećanje i pažnje, ne možemo doći do toga. Nadalje je naša radost i veselje. Mi ne možemo iskreno iz duše da budemo radosti i veseli ukoliko nemamo mi osjećanja pažnje i pravo ljubav. Na šestom mjestu pripada naše strpljenje. Često puta je, mnogi me pitaju, pa sve uradim, pa sve dovedem u pravo stanje, ali me naljuti žena, ali me naljuti dijete, ali me naljuti muž. Onda pukne. A zašto? Još se možemo nazivati, još smo pred onim ko sebe smatramo takvi, da možemo da postignemo sve one karakteristike koje jest, kako sebe u vjerskom činu možemo da smatramo, a puknemo. Zašto? Pa to ne može desiti se. Zašto? Pa nešto nismo u ovoj anatomiji poredali kako treba. Iza ovoga stoji očekivanja, želje i naš razum. To je naša anatomija. Kako se ona kaže jednom riječu? To se kaže sreća. I zato danas kad spominjemo često puta, vidjet ćemo i sami među nama, vidjet ćemo, pa ja sam sretan, kupio sam kola, kupila mi čerka kola, budala se čerka, kupio kuću, kupio ovo, nabavio ovo. To nema nikakve veze sa srećom. To su zadovoljstva. Sreća je nešto što je u nama. I sreća je za nešto što se ne trebamo boriti. Znači, mi se za sreću trebamo samo obračunati. Trebamo da sjednemo u tišini svoje sobe, u svoju molitvu i da obračunamo se sami sa sobom. I kad je jednom dostignemo, ona može da traje cijelog života. Znači, obračun sa samim sobom. Naša zadovoljstva su nešto što je izvan nas. Znači, izvan tijela, izvana. I to se zovu zadovoljstva. I to ne bi trebali da miješamo. To ne može... Ne može da sreća bude, to su potpuno različita pojma. Naša zadovoljstva su kratkog roka trajanja. Onoliko odvisi od nas, kako se mi ponašamo ponovo prema samim sebi. I prema onom što smo već dostigli u tom zadovoljstvu. Znači, za zadovoljstvo mi se moramo da borimo. Znači, moramo da ustanemo, da se borimo i da istječemo. Njihova vrijednost ovisi ponovo o nama. Koliko mi polažemo računa na to, pazimo sa našim osjećanjima, sa svim potrebama onim koji jest, da naša zadovoljstva mogu da ostanu. Da ne pričam više o duhovnosti, ako bude bilo kakvi još, samo da napomenem još, šta je onda uputa? Uputa, naša uputa koja jesmo, naša islamska vjera, Kur'an, je uputa kako da regulišemo našu duhovnost, odnosno i fizičko stanje, ne samo duhovnost, nego kako da regulišemo naše fizičko stanje i našu duhovnost. I zato nemojmo miješati duhovnost i religiju. Religija je uputa, a duhovnost imamo svi. Tu je u nama, trebamo je aktivirati, trebamo je plemeniti.
Zato nije čudo da nas u nauci, kad kažemo, vjerovatno i u teologiji, ja nisam dovoljno teološki obrazovan, nešto znam, ono što sam morao da naučim. Znači, možemo našu duhovnost da razvijamo u dobre svrhe neograničeno. Isto tako našu duhovnost možemo neograničeno da razvijamo u negativne svrhe. Nema granica. I zato smo mi tu na izboru. Gdje ćemo se opredijeliti? Onaj koji je nas stvorio, on je u našem umu gradio softver. Na kojim je program, oni koji su elektronično, ne znaju šta je program, na kojim je program samo da radimo dobro. U nama nema program da radimo zlo. A mi možemo, nama je ostavljena mogućnost da radimo zlo. Kad god radimo dobro, osjećamo se lijepo. Osjećamo se zdravo, veselo, prijatno. Lijepo spavamo, lijepo jedemo. Kad god napravimo neko zlo, bilo to spontano, bilo to svjesno ili nesvjesno, vidjet ćemo kako se ne osjećamo dobro, kako nama ni hrana ne ide dobro, kako nam ne ide, ni ubrzo posle toga ćemo osjećati ono što ne bi trebalo da bude.